I evo nas u trećoj fazi, zatopljivanje. Nakon što smo u prvoj hladili i izjednačavali i u drugoj svjetlali i izjednačavali, sad konačno možemo ići na izvlačenje ovih toplih tonova i godova. Evo, tu se sad može vidjeti jasno da uopće više nema jasne slike gdje je umetnuto, gdje je onaj operirani dio. Tako da, malo su još uvijek sada ove linije grube, njih treba omekšati, a to ćemo postići tako što ću danas prije svega jedan sloj laka tanki navući gore koji će malo opet zaključati i osigurati ove lijepe šare i nijanse, a onda na njega sutra kad bude suh ide jedna wash, jedna zapravo ta opet otopina tople te medene boje koja će sve onako malo još povezati, kohezirati i napraviti da nema ovako ovih možda grubih nekih linija između nijansi. Eto ga. Stay tuned, uskoro smo gotovi.